Centar za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancima u Smolučoj radi već 10 godina. Kroz njega je prošao i uspješno se rehabilitirao veliki broj ovisnika koji su danas aktivni članovi društva. Centar u Smoluči kod Lukavca jedini ovakve vrste na prostoru sjeveroistočne Bosne i njegovi smještajni kapaciteti nisu ni izbliza dovoljni u odnosu na broj ovisnika koji se žele liječiti. Sreću u nesreći da bude jedan od 20 korisnika imao je i uspješni sportista kojem iz razumljivih razloga ne otkrivamo identitet. On je punih 10 godina bio ovisnik o heroinu. 2,5 mjeseca je u ovoj komuni. Taj narkomanski život, mislim, komplikovan, težak. Onaj, stalno se vrtiš u nekoj rupi bez dna, to nije sve dublje i dublje. Ovo je jedno mjesto koje me iščupalo na tu neku svjetlo gdje sam našao neki smisao života i gdje sam sebi stavio neke ciljeve, a da to nije droga. Kapacitet komune je 20 osoba, ima ovdje i sportista, umjetnika, ali i nekada uspješnih biznismena. Veliki je broj i onih koji čekaju da im neko oslobodi mjesto u ovoj ustanovi. Treba napomenuti da ovdje dolaze pripremljeni pacijenti, što znači da trebaju biti najmanje 7 dana čisti da bi bili pripremljeni. Terapija traje godinu dana sa mogućnosti produženja. Prije dolaska ovdje treba stvarno skupiti veliku hrabrost, imati veliku odlučnost da se dođe, da se čovjek izliječi od ovisnosti, jer to je teška ovisnost, to je teška bolest. Nije to neki fizički bol ili ovako, onako, ali više utiče na psihu. Tako da kogod dođe ovdje, treba skupiti dosta hrabrosti i biti uporan da bi opstao ovdje. Ipak, ovisnost je jedna od najtežih bolesti, ja mislim, 21. stoljeća. Tako. Ono što je novina u skorije vrijeme, jeste da je vlada Tuzlanskog kantona preuzela dio suosnivačke prava i obaveza, čime je stekla status suosnivača i centar je naravno postao javna ustanova od kantonalnog značaja. Centar za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama Smoluća u svom radu sa ovisnicima primjenjuje više oblika terapije, i to psihoterapiju, radno-okupacionu te duhovnu terapiju. Štićenici centra prilikom dolaska u centar, odabiru naravno u prisustvu roditelja ili staratelja, ovisno o tome s kim je štićenik došao, odabiru na bazi koje religije žele duhovnu terapiju. Da li je to na bazi islama, da li je na bazi katoličanstva, pravoslavlja ili nešto drugo. Nakon vremena provedenog u centru, štićenik je spreman za povratak u društvo, ali samim procesom liječenja ne završava njegova borba sa ovisnošću, zapravo tek počinje.